Moje ime je Sabine. A ja sam Igor. Zajedno već 15 godina osiguravamo građanima novi financijski početak. Kada kažemo da pomažemo, to zaista i mislimo. U jednoj rečenici, mi upravljamo financijskim oporavkom građana. Jedini smo licencirani kreditni posrednik za osobe sa financijskim poteškoćama. Našu uslugu naplaćujemo isključivo po obavljenom poslu. Do sada smo besplatno savjetovali 20.000, a uspješno deblokirali više od 2.500 građana.